učenici osnovne škole Pavle Rovinski, odeljenje 501, znači moji đaci sa kojima sam zajedno 5 godina. Ideja otvaranja ovakvog vida knjižare nam se mnogo dopala. Sa Narodnom bibliotekom Radosav Ljumović sarađujem već jedan duži vremenski period i prosto u saradnji sa njima smo se i dogovorili, ko smo saznali za ovu ideju, da se pridružimo na dan otvaranja i da jednom lijepom radionicom čitanja, to jeste sjajnom pričom, tvornica, velika tvornica riječi, doprinesemo značaju otvaranja ovakvog objekta. S obzirom da smo sa područja starog aerodroma, danas također u razgovoru sa gradonačelnikom smo i na njegov prijedlog se složili da bi ovakav vid otvaranja ovog objekta bio vrlo koristan i tamo gdje je i naša škola. Što se tiče ljubavi i književnosti, kako sam rekla da sam učiteljica osnovne škole Pavle Rovinski, ovaj proziv sam prosto odabrala, uživam u njemu i ljubav prema čitanju sam kako prema svojoj djeci prenijela, tako i na moje učenike. Znate i sami da se od malena stvara ljubav i navika prema čitanju. Ta navika prerasta u ljubav, a kasnije odraslog čovjeka koji nikada nije sam. Jer, kao što znate, knjiga je čovjekov najbolji prijatelj. Jesam, naravno, podržavam, sjajna, zaista sjajna ideja. Mislim da ovo trebalo našem gradu i da ovakav, kao što sam rekla, prostor bi bio dobar i na još nekom dijelu Podgorice.